Na otoku okruženom zaleđenim jezerom, gigantski strojevi buše u stijenu nastalu prije milijardi godina. Svaka izvađena tona može se činiti potpuno običnom, iako se u njoj može nalaziti jedan od najvrijednijih materijala na Zemlji. Da bi ga pronašli, rudnik mora zdrobiti cijele planine bez uništavanja jednog dijamanta. Priča o svakom dijamantu počinje mnogo prije nego što rudnik postoji. Više od 140 km ispod zemljine površine, ekstremni tlakovi i visoke temperature omogućuju atomima ugljika da formiraju iznimno jake kristale. Mnogi od ovih dijamanata ostaju zarobljeni u plaštu stotinama ili čak milijardama godina. Njihov uspon događa se kada vrlo brze vulkanske erupcije otvore vertikalne kanale kroz koru. Magma nosi fragmente dubokih stijena i dijamanata na površinu prije nego što se kristali mogu transformirati u druge oblike ugljika. Kako se vulkanski materijal hladi, formira kimberlitne cijevi. Ove strukture su obično lijevkastog oblika, uske na dubini i šire blizu površine. Većina kimberlita sadrži malo komercijalno isplativih dijamanata, pa lociranje ekonomski isplative cijevi zahtijeva godine istraživanja. U Dijaviku naslage leže djelomično potopljene ispod voda jezera Gras. Da bi im se pristupilo, grade se nasipi za izolaciju određenih područja jezera. Nakon što se područje zatvori, voda se ispumpava, otkrivajući tlo iznad dimnjaka. Izgradnja ovih barijera jedna je od najsloženijih operacija projekta. Nasipi moraju izdržati tlak jezera, cikluse smrzavanja i odmrzavanja te pomicanja uzrokovana rudarskim aktivnostima. Instrumentacijski sustavi raspoređeni po cijeloj strukturi mjere procjeđivanje, pomicanje i promjene tlaka. Unutar zaštićenog područja iskopana je gigantska stepenasta jama. Zidovi ne tvore kontinuirani vertikalni pad. Podijeljeni su na platformu i rampe koje omogućuju prolaz bušilica, bagera i rudarskih kamiona. Geometrija svake platforme izračunata je kako bi se održala stabilnost zidova i smanjio rizik od odrona stijena. Prije uklanjanja stijene, geolozi proučavaju teren istražnim bušenjem. Izvađene jezgre otkrivaju sastav, čvrstoću i približnu koncentraciju dijamanata. S tim informacijama razvija se trodimenzionalni model kimberlitne cijevi. Model omogućuje razlikovanje rude koja bi trebala biti poslana na obradu od otpadne stijene koja se uklanja kako bi se napravilo mjesta. Ovo odvajanje je bitno. Postrojenje koje prima previše nedijamantnog materijala troši energiju, vodu i vrijeme bez generiranja korisne proizvodnje. Kada se definira zona vađenja, velika bušilica napreduje do odgovarajuće platforme. Njene hidraulične dizalice stabiliziraju platformu dok svrdlo prodire u stijenu. Promjer, dubina i nagib svake rupe slijede precizno dizajniran uzorak. Bušenje proizvodi toplinu, prašinu i mineralne fragmente. Sustav komprimiranog zraka ili vode pomaže u hlađenju alata i izbacuje zdrobljeni materijal iz bušotine. Operateri kontroliraju brzinu rotacije i silu potiska kako bi spriječili odstupanja. Nepravilno kutna bušotina može poremetiti cijelu eksploziju. Eksplozivna energija bila bi neravnomjerno raspoređena, ostavljajući prevelike blokove ili područja lomljenja koja bi trebala ostati stabilna. Iz tog razloga, elektronički instrumenti provjeravaju stvarnu putanju svake bušotine. Zatim stiže kamion s eksplozivom. Umjesto korištenja samo čvrstih patrona, mnogi rudnici pumpaju eksplozivne emulzije izravno u bušotine. Ove smjese postaju potpuno aktivne nakon što se pripreme tijekom utovara, što olakšava njihov transport i kontrolirano rukovanje. Svaka rupa prima izračunatu količinu eksploziva. Gornji dio je ispunjen šljunkom ili drobljenim kamenom. Ovaj materijal, poznat kao stemming, ograničava plinove nastale detonacijom i usmjerava veći dio energije u okolnu stijenu. Elektronički detonatori omogućuju programiranje milisekundnih intervala između bušotina. Ovaj slijed uzrokuje postupno lomljenje i pomicanje stijene, umjesto da istovremeno prima svu energiju. To rezultira ujednačenijom fragmentacijom i smanjuje vibracije. Prije aktiviranja eksplozije, osoblje i strojevi napuštaju područje. Pristup je blokiran, a niz akustičnih signala najavljuje operaciju. Nakon što je perimetar provjeren, daje se naredba za detonaciju. Klupa se čini kao da se nekoliko trenutaka podiže. Plinovi, prašina i fragmenti stijena ispunjavaju zrak, dok se naboji pale prema programiranom slijedu. Ispod površine, energija probija tisuće pukotina, pretvarajući kompaktnu masu kimberlita u upravljivu hrpu fragmenata.
Radnici čekaju dok tlo ne postane sigurno. Zatim stručnjaci pregledavaju površinu tražeći nestabilne stijene, neeksplodiranu municiju ili prevelike blokove. Cisterne prskaju vodom područje kako bi smanjile prašinu u zraku. Kimberlit je spreman započeti svoje putovanje do postrojenja za preradu. Međutim, dijamanti su još uvijek zaključani u stijeni, pomiješani s tonama naizgled identičnih vulkanskih minerala. Hidraulički bager kreće se preko fragmentiranog područja. Njegova žlica uranja u hrpu, podižući desetke tona kimberlita svakim zamahom. Teret se istovaruje u rudarske kamione izgrađene za prijevoz 100 tona po putovanju. Rukovatelj bagera raspoređuje materijal kako bi kamion održao ravnotežu. Teret koncentriran na jednoj strani povećava trošenje ovjesa i može ugroziti stabilnost tijekom putovanja. Senzori instalirani na strojevima izračunavaju akumuliranu težinu. Kada se dostigne programirani kapacitet, kamion napušta radnu površinu i počinje se penjati rampama jame. Ova vozila imaju gume promjera nekoliko metara, motore sposobne za razvoj 1000 konjskih snaga i kočione sustave dizajnirane za kontrolu ogromnih masa na dugim usponima. Unatoč tome, brzina ostaje ograničena. Prioritet je održavanje kontinuiranog i sigurnog rada. Hladnoća utječe na gotovo sve komponente. Maziva postaju gušća, baterije gube performanse, a čelik može postati krhkiji. Tijekom najekstremnijih razdoblja neka oprema ostaje u radu kako bi se održala minimalna temperatura u motorima i hidrauličkim sustavima. Snijeg također može zakloniti rubove ceste ili smanjiti prijanjanje. Grejderi, utovarivači i kamioni za održavanje neprestano rade na čišćenju ruta. Gume se pregledavaju jer jedan kvar može zaustaviti vozilo satima i blokirati dio prijevozne rute. Svaki kamion prolazi kroz kontrolnu stanicu prije dolaska u postrojenje. Sustav bilježi njegovu identifikaciju, mjesto podrijetla i prevezenu masu. Ovi podaci omogućuju usporedbu količine izvađene rude s geološkim procjenama i pomažu u otkrivanju odstupanja u proizvodnji. Kimberlit se istovaruje u primarnu drobilicu. Unutra, pokretni dio komprimira stijene o fiksnu površinu. Blokovi koji mogu mjeriti gotovo metar smanjuju se na mnogo manje fragmente. Drobljenje dijamanata zahtijeva delikatnu ravnotežu. Stijena mora biti dovoljno razbijena da bi se oslobodili kristali, ali pretjerana redukcija može razbiti veće dijamante. Iz tog razloga materijal prolazi kroz nekoliko progresivnih faza, umjesto da bude od početka podvrgnut ekstremnom drobljenju. Nakon prve redukcije, transportne trake prenose rudu do vibrirajućih sita. Otvori omogućuju prolaz malih fragmenata, dok se prevelike stijene vraćaju u drugu drobilicu. Elektromagneti obješeni iznad traka uklanjaju metalne komade koji su se odvojili od kanti, kamiona ili opreme za bušenje. Čelični zub unutar sekundarne drobilice mogao bi uzrokovati ozbiljna oštećenja i zaustaviti cijelu liniju. Sortirana ruda ulazi u bubnjeve za pranje. Mlazovi vode i rotacijsko kretanje uklanjaju glinu, prljavštinu i fine čestice koje se lijepe za površinu. Stijene se sudaraju jedna s drugom, stvarajući kontroliranu abraziju koja pomaže u razgradnji mekšeg kimberlita. Voda opterećena sedimentom šalje se u zgušnjivače i bazene za oporavak. Tamo se čvrste čestice postupno talože. Dio pročišćene vode vraća se u postrojenje, smanjujući količinu koju je potrebno crpiti iz okolnog područja. Nakon pranja, daljnja sita odvajaju materijal u različite veličine. Ovo sortiranje poboljšava učinkovitost opreme nakon pranja, jer je smjesu s vrlo neravnomjernim fragmentima teže odvojiti. Sljedeći korak koristi ključno svojstvo. Dijamanti imaju gustoću od približno 3,5 grama po kubnom centimetru, što je više od gustoće većeg dijela okolne stijene. Ruda ulazi u krugove za separaciju gustog medija. U tim sustavima cirkulira suspenzija vode i vrlo finih čestica ferosilicija. Koncentracija se podešava kako bi se proizvela tekućina određene gustoće. Lakše stijene ostaju u plutajućoj frakciji i ispuštaju se kao jalovi kamen. Dijamanti i drugi teži minerali tonu ili slijede drugačiji put unutar separacijskih ciklona. Rezultat još uvijek nisu čisti dijamanti. To je koncentrat malog volumena koji sadrži guste minerale, fragmente kimberlita i željeno kamenje. Međutim, ova faza uklanja većinu izvorne mase. 1 tona rude pretvara se u mnogo manju količinu koncentrata. Ferosilicij koji se lijepi za kamenje izdvaja se pranjem i magnetskom separacijom. Zatim se vraća u krug za ponovnu upotrebu.
Preostali otpad prevozi se u posebno projektirane objekte. Dio jalovine koristi se za izgradnju cesta, ojačavanje konstrukcija ili zatrpavanje rudarskih područja, pod uvjetom da to dopuštaju okolišni i geotehnički uvjeti. U međuvremenu, koncentrat se prevozi kroz zatvorene žljebove i transportne trake do područja s ograničenim pristupom. Od ove točke nadalje, svaki kilogram podvrgnut je strogim kontrolama. Operacija više nema za cilj pomicanje planina, već identifikaciju kristala koji mogu mjeriti samo nekoliko milimetara. Očišćeni koncentrat se suši i raspoređuje u jednoličan sloj. Fragmenti moraju odvojeno prolaziti ispred senzora. Kada se nekoliko kamenčića preklapa, jedan bi mogao maskirati signal drugog i smanjiti učinkovitost sustava. Automatizirano oporavljanje koristi karakteristiku prisutnu u mnogim dijamantima. Kada je izložen rentgenskom zračenju, kristal apsorbira energiju i emitira detektabilnu luminiscenciju. Intenzitet i trajanje ovog odgovora omogućuju mu da se razlikuje od većine pratećih minerala. Materijal pada ispred rentgenskog izvora. Optički senzori promatraju svaki fragment djelić sekunde. Kada registriraju signal koji je u skladu s dijamantom, sustav izračunava njegov položaj i aktivira ventil komprimiranog zraka. Mlaz preusmjerava kamen u sigurni odjeljak. Preostali fragmenti nastavljaju svoj put do drugog pladnja. Sve se događa velikom brzinom, s tisućama čestica koje prolaze kroz stroj svake minute. Odbačeni dio može proći drugu fazu oporavka kako bi se smanjila mogućnost gubitaka. Uzorkovanje i periodične revizije također se provode pomoću testnih materijala. Ove provjere osiguravaju da senzori i ventili funkcioniraju s potrebnom preciznošću. Drugi optički sustavi mogu analizirati boju, prozirnost i oblik. Kombiniranje tehnologija povećava stopu oporavka, posebno za kamenje sa slabim odzivom ili neobičnim karakteristikama. Odabrani fragmenti još uvijek sadrže teške minerale pomiješane s dijamantima. Konačni koncentrat se ispituje pomoću dodatne opreme i, u određenim fazama, ručnim sortiranjem pod strogo kontroliranim uvjetima. Izvađeno kamenje pada u zatvorene spremnike. Svaki spremnik ima jedinstveni kod, a njegova težina se bilježi prije nego što napusti sustav. Kamere prate točke prijenosa, a pristup je ograničen na ovlašteno osoblje. Spremnik stiže u prostoriju za čišćenje i sortiranje. Tamo se otvara nakon postupka koji provodi više od jedne osobe. Istovremena prisutnost tehničara i sigurnosnog osoblja stvara provjerljiv lanac nadzora. Neobrađeni dijamanti često imaju pričvršćene mineralne fragmente. Kontrolirani kemijski i ultrazvučni procesi čišćenja uklanjaju te nečistoće bez promjene kristala. Kamenje se zatim ispire, suši i postavlja na površine koje nude odgovarajući kontrast. Golim okom mnogi ne nalikuju draguljima u zlatarnici. Mogu imati nepravilne oblike, neprozirne površine, mrlje ili premaze. Neki zadržavaju prirodne kristalne površine, dok su drugi napukli tijekom geološkog uspona ili tijekom pomicanja stijena. Stručnjaci započinju sortiranjem dijamanata po veličini. Sita s kalibriranim otvorima klasificiraju malo kamenje, komercijalno poznato kao meleje. Veći primjerci važu se pojedinačno na visoko preciznim vagama. 1 karat je ekvivalentan 0,2 grama. Razlika od samo nekoliko stotinki može značajno promijeniti vrijednost, posebno kada kamen prelazi određene komercijalne granice. Zatim se ispituje oblik, boja i prividna kvaliteta. Kristali mogu pokazivati oktaedarske, dodekaedarske ili kombinirane strukture. Ova geometrija utječe na to kako će se kamen kasnije rezati i polirati. Boja je također odlučujući faktor. Neki dijamanti su praktički bezbojni. Drugi sadrže žute, smeđe ili sive nijanse uzrokovane atomskim nečistoćama i izobličenjima u kristalnoj rešetki. Intenzivne i rijetke boje mogu doseći izvanredne vrijednosti. Iznimno kamenje analizira se pomoću trodimenzionalnih skenera. Laser snima površinu i stvara digitalni model s tisućama točaka. Dodatne optičke tehnike omogućuju lokaciju unutarnjih inkluzija. Softverski program uspoređuje različite opcije rezanja. Cilj nije uvijek dobiti najveći polirani dijamant. Ponekad dijeljenje kamena na 2 ili više dragulja daje veću ukupnu vrijednost. Izračun uzima u obzir težinu, jasnoću, proporcije i tržišnu potražnju. Većina dijamanata napušta rudnik još uvijek u sirovom stanju. Putuju u numeriranim, zatvorenim paketima,
uz zapise koji dokumentiraju njihovo podrijetlo i čuvanje. Iz udaljenog kanadskog Arktika teret se prevozi do centara za ocjenjivanje i trgovinu. Tamo počinje druga industrija. Stručnjaci planiraju rez, označavaju kristal i koriste laserske pile ili alate obložene dijamantnom prašinom. Zbog svoje ogromne tvrdoće, dijamant se može učinkovito polirati samo drugim dijamantom. Tijekom rezanja formiraju se ploča, kruna i paviljon. Kutovi određuju kako svjetlost ulazi, kako se reflektira unutar kristala i koliko se sjaja vraća promatraču. Malo odstupanje može smanjiti optičke performanse vrijednog kamena. Gotov dijamant se analizira kako bi se utvrdila njegova težina, boja, čistoća i kvaliteta brušenja. Neki dragulji dobivaju mikroskopski laserski natpis na pojasu, povezan s njihovim gemološkim izvješćem. Dok ovo kamenje započinje svoje komercijalno putovanje, rudarska operacija nastavlja s obradom novih tona kimberlita. Količina dobivenih dijamanata predstavlja mali dio cjelokupnog iskopanog materijala. Iza svakog karata leže bušilice, elektronički eksplozivi, bageri, kamioni, drobilice, separatori, gustoće, rentgenski senzori i stotine radnika. Tu je i kompletna infrastruktura za proizvodnju energije, pročišćavanje vode, održavanje, smještaj i zračni prijevoz. Na mjestu izoliranom ledom, stijenama i golemim udaljenostima, rudarenje dijamanata postaje utrka za preciznošću. Sila lomi planinu. Fizika koncentrira minerale. Tehnologija identificira gotovo nevidljive kristale. Konačni proizvod stane u dlan, iako je za njegov pronalazak bilo potrebno obraditi cijeli dio arktičkog krajolika.